Uz dan kada bi svatko od nas trebao pronaći trenutak za malo osobne tišine i mira, kako bi iskazao poštovanje svima onima koji su sudjelovali u obrani i oslobođenju domovine, i mi u Krapinsko-zagorskoj županiji odajemo počast vukovarskim i svim drugim hrvatskim žrtvama, kako bi sjećanje na njih bilo u nama zauvijek postojano i trajno. Za ideal slobode, života, zajedništva kojima su se darovali najvrijedniji među nama. Diljem naše županije, diljem naše domovine, kad se prisjećamo žrtve Vukovara i Škabrnje, mislim da ne postoji čovjek u kojem se ne bude emocije, u kojem se ne javi ona tjeskoba, koji si ne počne postavljati pitanje što se to mora dogoditi u ljudskoj glavi da čovjek može napraviti čovjeku to što se napravilo u Vukovaru, u Škabrnji, ali i diljem naše domovine za vrijeme Domovinskog rata. I neka nam svima to bude opomena za budućnost, da se takva stradanja više ne bi ponovila. Stradanja u kojem su stradali i branitelji, i civili, i djeca, stradanja u kojima su mnoge majke i očevi ostali bez sinova, u kojima su djeca ostali bez roditelja, ljudi bez braće i sestara. Tužan je ovo dan, ali dan kojeg se moramo prisjećati, jer Vukovar i Škabrnja su dali nemjerljiv doprinos za našu domovinu. Svake godine kad smo 18. u Vukovaru ili u Škabrnji, a organizirano s autobusima, kombijima, individualno ljudi kreću se pokloniti žrtvi Vukovara i Škabrnje, u Vukovaru se izvodi jedna pjesma u kojoj kaže stoji grad. I stoji grad na temeljima žrtve branitelja, civila, koji su se odupirali nadmoćnom neprijatelju jer su znali da zapravo brane čitavu Hrvatsku, a da ne brane samo svoj i naš Vukovar. I dobro je rekao Zoran, što se treba dogoditi u glavi nekog čovjeka, neke osobe, nekog ljudskog bića da može napraviti takav zločin. Ali dogodio se. I ono što je najgore od svega, da nakon takvog odmaka vremena od 34 godine, mi još uvijek ne znamo gdje su kosti 1700 ljudi stradali u Domovinskom ratu. 300 i nešto iz samog Vukovara. I neki dan je bio pogreb trojice branitelja koji su pronađeni na području Vukovara i jednog francuskog dobrovoljca, i rekla je njegova majka, koliko god mi je bilo teško, sada sam našla svoj mir, imat ću mu gdje zapaliti svijeću. I gospođa je zatražila hrvatsko državljanstvo i preselit će se u Hrvatsku živjeti da bi mogla biti sa svojim sinom. Stoga z ovog mjesta pozivam sve one koji znaju, koji imaju informaciju gdje su pokopani naši kolege branitelji, da imaju malo ljudskosti u sebi i da to kažu. I da svi nađu svoj mir. Mi smo i danas ovdje s nama istinski hrvatski branitelji, borci koji su branili sve hrvatske krajeve, bili su u svim postrojbama Hrvatske vojske i Hrvatske policije.
Bedeniković i Fruh su bili u Vukovaru. Jedni od rijetkih koji su se uspjeli izvući. Sa izuzetnim poštovanjem prema svim nestalim, poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima, neka im je vječna slava i hvala. Sjećamo se grada heroja, grada Vukovara. Da, 11. mjesec je vrlo težak, emotivno za cjelokupni hrvatski narod, ne samo za grad Vukovar, Škabrnju i mnoge druge Vukovare i Škabrnje tijekom Domovinskog rata. Grad Vukovar je pokazao da smo jedinstven narod. Grad Vukovar je pokazao da smo u temelje Hrvatske države ugradili sve ono što je bitno, sve ono što smo imali u sebi da očuvamo Hrvatsku državu, hrvatski narod, bez razlike što i mi, evo i Zagorci, nismo bili neposredno ugroženi. Ono što treba istaknuti jeste da 1740 još uvijek ljudi nema. 1740 obitelji još uvijek ne zna gdje su im sahranjeni. 438 iz grada Vukovara, 451 iz Vukovarsko-srijemske županije, 402 djece, od kojih najmlađe ima malo manje od 2 godine. To je sve ono čega se moramo sjećati i generacije koje dolaze. I zbog toga u svemu tome treba postaviti pitanje da li se to može zaboraviti i da li se to može oprostiti. Branitelji, invalidi Domovinskog rata, obitelji nestalih, obraćam vam se kao veteran iz Vukovara na ovaj težak dan kojega moramo svi cijeniti, poštivati. Moramo paziti da se ne zaboravi. Upoznao sam tamo mnoge ljude i tvrdim da je tamo izginuo cvijet hrvatske mladosti. To su bili dečki 20 godina. Ja sam bio star na 21 godinu. Ne daj Bože da se ponovi ikad, igdje, ikome. Ali mogu samo poručiti svim mladim ljudima. Držite se, ne dajte, čuvajte tu Hrvatsku kao kap vode na dlanu. Ovaj stijeg tu, to je stijeg hrvatstva, čestitosti, poštenja. Ako ga nećete moći zadržati, zavodite ga duboko u zemlju, držat ćemo ga mi, vaši djedovi i vaši očevi koji su za Hrvatsku dali sve. Ali se potrudite da ga držite časno i visoko, da se vidi. A moj pozdrav zadnji svima, budite vjerni domovini, ne dajte ju za ništa. Bogu vjeran i za Hrvatsku domovinu uvijek spreman. Hvala vam, Gospod. Ni veselje svoje nisu znali kriti, raseli na